Crta. Dobro jutro, dobar dan želimo poštovani slušatelji u jutrošnjoj emisiji Prva crta koju tonski realizira Ivana Hegeduša, ja sam Miruna Kastratović. Na prijedlog zapojednika obrane Vukovara i ratnog zapojednika 204. brigade Branka Borkovića uz 30. obljetnicu te brigade i bitke za Vukovar, predsjednik Republike odlikovao je vukovarske branitelje najvišim odličima Republike Hrvatske. Odlikovani su za hrabrost i junaštvo, uspješno zapovjedanje, vojni i posebni doprinos u ratu. Na predloženom popisu za odlikovanja bilo su 74 imena, pa su tako 30 godina nakon bitke prvi put branitelji Vukovara odlik na prijedlog svog zapovjednika. U prvoj crti s nama je dakle predlagatelj zapovjednik obrane Vukovara, Branko Borković, mladi Jastreb, dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan. Umirovljeni brigadir Hrvatske vojske, li tako? Da. Dobro, evo gospodine Borkoviću, u utorak e, prije tjedan dana uz dan grada Vukovara, predsjednik je dakle odlikovao, meni se čini do sad najveći broj branitelja Vukovara odjednom. Zašto evo, možda da to počnemo s time, zašto je trebalo toliko godina čekati evo da ti ljudi konkretno e, sa haenbe 2022. dobe odlikovanje za dobe Mo, odlikovanje našto... možda jedna korekcija znači odlikovao ih je prošle godine u, u povodu godišnjice znači neposredno uh -huh. prije osamnaestjedanaest i tad nismo bili u prigodi dodijeliti ta odličja zbog korone uh -huh. nego smo gore u uredu organizirali e, dodjelu e, ovih izvanrednih promaknuća jer smo u sustavu e, vojske našli pet aktivnih ljudi odnosno šest ih je bilo kasnije smo našli još jednog koji nažalost nije predložen, pet smo ih našli znači aktivnih za koje sam inzistirao da im se dodijeli čin više. Znači od ukupnog broja vukovarskih branitelja danas u sustavu je pet ljudi koji još uvijek koji su promaknuti i u okviru toga je bilo i e, pročitano znači ova odlikovanja jer nismo mogli fizički dodijeliti pa je bio dogovor da se to nekom drugom prilikom kad bude moguće dodijeli tako da je ured predsjednika znači iskoristio za, za dan grada Vukovara. Dobro, to se dogodilo znači na vaš prijedlog ili tako? Da, da, da ja sam znači inzistirao kao ratni zapovjednik da kao što su i drugi ratni zapovjednici drugih brigada, drugih postrojbi podijelili svoja odličja i ovo je jedan minimum minimuma, znači ovo, ovo dugo vremena smo mi skupljali podatke i pripremali sve, sve te elemente znači za što je potrebno za, za dodjelu i normalno kroz Povjerenstvo Ministarstva branitelja i u suglasnost, znači Ministarstva branitelja su u predlozi dostavljeni uredu predsjednika. Na koji način ste odredili e, koga ćete predložiti? E, prije svega konzultirao sam se znači ovisno o, o razini, znači za ovaj zapovjedni dio to je moje diskrecijno pravo znači svi ljudi koji su bili u sustavu zapovjedanja znači u obrani Vukovara, a za ove druge činove sam se sa tim svojim zapovjednicima i suradnicima iz obrane Vukovara konzultirao. Znači s tim što to nije sve. Mi smo pripremili i niz drugih paketa, no međutim zbog ove incidentne situacije nažalost to je zaustavljeno. Hoćemo li proći kroz popis da vidimo kakva je situacija ko koga ste predložili pa gledajte s kojim motivima popisi, s kojim dijelima da popisi su javni i oni su objavljeni javni mislim da bi samo čitanje i duže vremena trajalo jer ono, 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 što je činjenica mi namećemo Vukovarom, to smo i prošle godine kad smo obilježavali godišnjicu bitke, znači u devetom mjestu i osnivanja 204. brigade, dali do znanja da mi nećemo odstupiti od one, one letve koje smo postavili viso, visoko, mm -hmm. koje vrijedi i za sve političare, kao, ali kao i za sve druge branitelje. Znači, mi nismo htjeli ići na inflaciju da dodjeljujemo dje, svima, no međutim, kad bi mjerili po Zagorcu i Čermaku, onda i svako rođeno dijete u Vukovaru bi trebalo dobiti domogoja. Sad kad ste postavili visoko letvicu, kako onda to izgleda? Pa ovog, ovog trenutka sam spomenuo, znači ovaj dio što smo, što smo dodijelili, znači posmrtno smo u svakom slučaju dodijelili tri domagoja. Uh -huh. jel? To je najviše odličje. To je najviše odliče jel... za osvjedočenu hrabrost. Da, u za osvjedočenu hrabrost i našto domovinskom ratu, makar recimo kod ovih kasnijih razmatranja mi smo imali u pripremi još desetak domagoja. jel, uh -huh. znači sa svakim činom tim e, junačkim, obrazložit ga. Uh -huh. kom, konkretno, znači za dokazano ono što ljudi i ne znaju, odnosno što poznaju kroz javne mreže, znači što su sve branitelji Vukovara koji nisu građani grada Vukovara, makar ima i građana grada Vukovara koji su činili u, u ta tri mjeseca. Ja. Zatim imamo znači Nikola Šubić Zrinski za junački čin u ratu, tu smo dodijelili 24 odličja. Ja isto tako znači ima i živućih ima i posmrtno uh -huh. on je nešto niži znači nego što je, što je domagoj ali isto tako je respektabilno odličje znači svaki, svak, svako od tih imena je javno poznato ime među braniteljskom populacijom uh -huh. znači i, i osvjedočeni ljudi sa svojim osvjedočenim dijelima. u okviru organizacije sustava obrane i zapovjedanja, znači što nam je bila na neki način i intencija da se jasno da do znanja da su to dobili zapovjednici i ljudi koji su ustrojavali i vodili obranu vukovara znači kroz tih tri mjeseca e, njezinog trajanja znači to je trideset sedam odličja uh -huh. znači to je red bana josipa jelačića jer to, to nam je na neki način bila i vodilja i, i praktički to su ljudi znači koji su ovdje znači neki i posmrtno ali generalno koji su Banom Jelačićom odlikovano su bili moji suradnici s kojima sam na neki način znači taj cijeli sustav i vodio i ustrojavao i koji su zapravo bili i nositelji ovih drugih prijedloga, ne samo aktivnosti znači tijekom borbi, nego i prijedloga za ova druga djela dobro kako to ide zapravo kad se predlažu uh, odličja predlažete vi uh, odmah i red ili, ili vi napišete djelo pa onda to neko iz ureda odlučuje mislim malo od ne, ne ne odlučuje ne ne odlučuje ured nego mi, mi predlažemo obzirom uh -huh. da imate zakon o odličjima imate točno znači definirana odličja uh -huh. za pojedina djela i sukladno tome mi identificiramo i obrazlažemo znači svako od ovih imena je prošlo još i dodatno provjeru da nema nikakvih nečasnih djela iza njega što je vrlo bitno naglasiti. Uh -huh. Znači, to su ljudi koji su čisti ko I koji su zaslužili to. I koji su zaslužili prije, prije 30, 30 da, godina. Tako je. Da, e i da vraćamo prepoznat. se opet na početak. Zašto mislite da su do sad čekali? Jesu li oni prije bili odlikovani? <laughs> pa, za, bil, za, nešto? Problem je u tome bio što su cijeli taj sustav stavljen na način da, da udruge predlažu. Uh -huh. Ratni zapovjednici su predlagali tijekom rata, no međutim činjenica je da 204. brigada nije bila priznata niti obrana Vukovara. Tek deset godina nakon, znači 1991. godine, smo uspjeli u registar brigada staviti 204. I dan danas je prijepor, znači obrana Vukovara i 204. brigada vezano za njezino djelovanje, zato što je naprosto nastala prije nego je nastao organizirani sustav Vojske Republike Hrvatske. Mislite da je zbog toga zapravo se to pa počekalo? Pa i to i ono što smo mi imali, evo i dan danas, evo, mi danas živimo u sjenci Josipa Perkovića, Mustača, Manolića, jel, za kog ne znamo da li ću ga dostići u živ godinama života ili jel, neću, jel, koji su bili zapravo nositelji takozvane famozne Manolićeve komisije koja nas je proganjala i zatvarala, gdje je praktički obrana Vukovara, vrh obrane Vukovara bio proglašen na neki način izdajnicima i to je još recimo ono što je ostalo nezavršeno, nije skinuta ta stigma. Nije nikad niko rekao da to nije bilo, je tako? Da, znači oni su donijeli taj neki famozni lažni dokument odnosno ta dokumenta kojima nas optužuju da smo mi rušili ustavni poredak znači sad tu imamo zanimljivu zapravo situaciju S jedne strane je vukovar već ušla u neku kolektivnu povijest i i on je dio nekakvog kolektivnog bića ove zemlje jel tako a s druge strane dakle nikad nije to raščišćeno zašto je uopće došlo do, do, do te situacije da vas se vi ste rekli da vas se doslovce otme nakon da. što ste se vratili iz vukovara mene su oteli sa sastanka sa načelnikom glavnog stožera Antonom Tusom, držali me ilegalno zatvorenog kao Perković je sad nedavno javno priznao da su me kao pritvorili, jel? Bez, bez, naloga, bez, bez, bez ičega, bez papira. I to nigdje ne postoje, nikakav zapis? Ne, ne. I još, još, gore, recimo, evo to, to je taj čin koji je Perković, Manilić ili već ne znam koji je od njih nalogodavac bio, napravio je čin, recimo, puča. Jer mene postavio pokojni predsjednik Republike, znači Pranja Tuđbanova je postavio na dužnost, ja nisam bio skinut s dužnosti ili, I nisam bio uopće u poziciji Da bi me mogli oni zatvarati Hapsit, privoditi ili bilo što drugo Oni su to napravili mm -hmm. jel? I naravno kad je pokojni Franjo saznao On je inzistirao, zahtjevao da me se pusti A jel... vi ste taman bili Krenuli pre... do nje Da, da, ja sam U komunikaciji smo mi bili uh -huh. od mog izlaska iz Vukovara Odnosno u od svoje vrijeme obrane Vukovara e, Ja sam direktno bio na sastanku Sa načelnikom glavnog stožera kad su oni upali i izvukli me i zatvorili na laščinu znači izvršili su upad u vojni sustav bez suglasnosti dozvola znači upali su znači, u jednu hijerarhiju od predsjednika republike načelnika glavnog stožera mene kao zapovjednika što, što je nonsens u, u, inače u, u sustavima i evo to do danas nije raščišćeno a on se poziva da mu je to junački čin stvaranja hrvatske ako je perkoviću i mustaču i manoliću to čin pozitivnom stvaranje Hrvatske onda evo danas s vama u studiju sjedi državni neprijatelj. Da i Ima, vi ne, imate neku teoriju kako, zašto je uopće se to dogodilo pa možda nije ne za javnost. nije, ne, ne želim uopće ulaziti u te njihove kalkulacije, ali da su napravili ogromnu štetu Hrvatskoj i, i Vukovaru jesu, da su evo sve vukovarske branitelje na neki način ponizili Uhum. i štete direktno tim svojim činom Hrvatskoj. Mislim, rezultat njihovog rada i uključujući neke pojedince iz državnog odvjetništva je ta da mi ni dan danas nismo polovili, osudili ratne zločince za zločine na Vukovar, pogotovo one ovčare, znači bolnice koji je presedan u svjetskih razmjera, ovo danas što vidimo jel, mm. u Ukrajini, tek sad dolazi do izražaja snaga Vukovara, jel, jer mi smo bili razoruženi, neželjeni, cijeli svijet nas ničut htio, jel, mm -hmm. i tome smo se oduprli, borili i izdržali, jel, da, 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 zaustavimo tu silu, da Hrvatska bude kao činjenično stanje priznata, jel, a, evo, borimo se za identitet i, i za, za svaki taj odnosno svako to ime od tih ljudi a još stotine ljudi tražimo koji su nestali a da ne govorimo znači koliko koliko je tih zločinaca koji se nažalost kreću i među nama da mi nismo svjesni toga već devedeset u prosincu vi ste organizirali pokušali organizirati neku prvu skrb evo sad smo maloprije pričali dakle uopće sve te ljude koji su došli iz Vukovara, staviti u nekakve okvire, dati im je li tako, nekak, nekakav identitet da znaju tko, gdje, kako, dakle tu je nastala nekakva ta prva skrb. Možda onda s te strane i ovo što ste vi sad predložili odlikovanje nakon 30 godina je, je zapravo nekako cijelo vrijeme nekakva briga za, za, za ljude koji su pa i ratovali u Vukovaru, bilo je sigurno i šire. Pa je. Evo ono, ono, što isto tako možemo naznačiti je da smo mi tada i kroz tu skrb riješili pitanje HOSA. Znači HOS je riješen odmah dolaskom u Vukovar gdje su bili sastavni dio sustava obrane Vukovara. A, nažalost danas se pokušava od toga raditi, ne znam, politički problem prije, mm -hmm. što nije točno, niti, niti može biti tog trenutka je zapravo e, vukovarci ili branitelji vukovara i civili bili su možda najveći problem u cijeloj državi cijelog sustava koji nažalost nije, nije očekivao nije, nije bio organiziran za prihvat tolikog broja uh -huh. e, branitelja boraca i, i toliki obim stradavanja jer zapravo hrvatska nije ni znala što se sve događalo tamo trebalo je nekoliko godina da bi se Hrvatska suočila s istinom što se dogodilo na prostoru, na prostoru Vukovara i tog trenutka sam naprosto morao reagirati kao, kao njihov zapovjednik da riješim pitanje identiteta tih ljudi. Ljudi nisu imali osobnih, nisu znali gdje su im članovi obitelji, mnogi su poginuli, nestali, po logorima završili, nisu imali smještaja ničega. I tad sam uzeo jedan dio vojana na Borongaju i tamo od tih preživjelih koliko sam mogao skupio ljudi i zapovjednika i krenuli smo u izdavanje tih identitetskih dokumenata smještaja ljudi traženja uzajamno osoba popisa preživjelih i mrtvih nestalih znači ono sve što je danas uobičajena praksa to tad nije postojalo i mi smo to tad utvrdili kasnije smo to preselili u prostor ministarstva obrane i to je zapravo bio taj temelj koji je postao današnje ministarstvo hrvatskih branitelja. Dobro, vi ste i 1994. zapravo pokrenuli prvo okupljanje, ili tako, preživjeli hrvatskih branitelja. Tad su počele i, i, i poslije reintegracije i prve kolone. Znači cijelo vrijeme praktično pratite te ljude, no? e, da? Da, to mi je na neki način biljek koji, koji nosim s kojim živim i koji moram završiti. Znači i, te kolone, da, 94. ja sam bio tada načelnik pješaštva, znači u sustavu obrane vojske u glavnom stožeru i tad smo dogovorili da ćemo obilježiti 18. u Đakovu. Jer prije toga sam 93. godine okupio ratne zapovjednike preživjele, Uh -huh. i otišli smo u Vinkovce u Nuštar na 18. studeni jer to je bio znači, jedini doticaj s općinom na most u Nuštru gdje smo bacili vijenac. Devedeset uh tri? -huh. 93. 93. Da, da, kao zapovjednici. devedeset uh četiri -huh. smo se okupili u Đakovu i na isti način delegacija otišla u Nuštar na, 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 most na Vuki. 95. znači isto, 96. sam kod generala Kleina bio već u Vukovaru. Znači, to mislim da je 23. danas to smo dogovorili, gdje sam sa deset ljudi smio doći u Vukovar i evo tad sam nažalost evo vidio i otvorenu jamu ovčaru, još uvijek tamo znači sa, sa, sa iskapanjima. Obišli smo prostor gdje je danas memorijalno groblje, tu je bilo prostor masov, masovnih grobnica gdje su bili ukopani, pobijeni ljudi nakon obrane Vukovara koje je na tamo Zakopala u te vreće, obišli smo znači, cijeli, cijeli taj prostor grada pod pratnjom generala Kleina, a nakon ulaska znači mi smo krenuli od, od, od potvrđivanja, znači obilježavanja ovčare kao mjesto masovne grobnice gdje smo tada već na, na razini ministarstva, odnosno do, doktor Jure već bio ministar, jer dogovorili da se ide za, za obilježavanje jedinstvenog spomenika kakav danas je na učari. znači sva ta mjesta koja, gdje su masovne grobnice imaju jedinstveni spomenik sa točno definiranim natpisima. Krenuli smo u masovna iskapanja, tad smo imali u deset tjedana znači tu su i izuzetno aktivno radile udovice vukovarskih branitelja odnosno udruga udovica domovinskog rata to je bilo deset pogreba u deset jedana. znači masovne ekshumacije i identifikacije posmrtnih ostataka i tad smo zapravo utemeljili današnje memorialno groblje uh -huh. i krenuli u njegovo uređivanje uh -huh. priča, priča nije završena ona ima još niz elemenata kojima je nama cilj, znači vidjeli ste i u samom Vukovaru obilježavanje pojedinih mjesta, tako i vodotornje. Neki prigovaraju da je to, ne znam, memorialni, ne. Vukovar je prekrasni grad, Vukovar je mjesto poželjnog življenja, ali Vukovar ima e, puno točaka, bolnih točaka, koje kogod tamo dođe e, su spomen na, na vremena koje su praktički jedinstvena u Europi nakon drugog svjetskog rata. Da, pa mislim Vukovar može i uh, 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 sjećati se tih točaka i dalje živjeti u, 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 u sadašnjosti i budućnosti. Da, naravno, ne mora živjeti, da, mislim da samo da. politika odlučuje zapravo gdje će Vukovar živjeti u ovom da, trenutku. Što to, mislite? To, to, to je istina. Osobno smatram da nedovoljno koristimo Dunav, da Dunav mora biti jednako težine kao i Jadran, Dunav je evropska rijeka i tek kad ostvarimo ono punoću života između Dunava i Jadrana onda ćemo osjetiti svu veličinu slasti slobode Hrvatske na neki način. Ja. Rekli ste da ima još par paketa e, odlikovanja koje biste predložili, to znači čeka nekog predsjednika da otvori rata. nažalost ja to moram poručiti javno jer u, u sve te godine evo do danas Znači, nakon pokojnog predsjednika Tuđmana, ovo je sad četvrti predsjednik jel koji mora uz mene tamo uh -huh. i doći položiti vijenac. Uh -huh. Premijere nisam prebrojio, ministre nisam prebrojio i tako dalje. Nebitno je, ali mi dok smo živi ćemo uvijek biti tamo i hodat ćemo tamo. I bit će valjda još i odlikovanja, jel? Pa ja se, na, ja se nadam da hoće jer ja ću na tome inzistirati, ali naravno dok se ne usklade odnosi sa postojećom garniturom predsjednika Republike nećemo moći prilagati ništa. Uh -huh. e, to mislite na to što vas nisu zvali na dodjelu odlikovanja na to. Misli? Da, to je incidentno stanje, ne samo da nisu zvali nego su u paket su uvukli još dvojicu koji nisu predloženi od strane zapovjednika. Uh -huh. Znači ako on želi preuzeti ulogu zapovjednika obrane Vukovara može slobodno, ali trajat ćemo vrlo kratko. Uh -huh. a dobro to je neko drugi predložio. Pa ali jel, gledajte, pa isto sa nekim... mimo, mimo, sustava vezano za obranu Vukovara ne može. To je nedolično. Ali vi ste vas i prije nisu zvali na nek... jel, jel tako na nek... Pa gledajte, ja sam, kako ja, ja sam, ja, sam, naučen da me ne zovu. <laughs> Dobro, a kako zvali komentirate? Su me, zvali su me uredno na, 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 na sve prigode dok je bio pokojni pranje od živ. Uh -huh. Kasnije se to prorijedilo. Tako da ima predsjednika kod kojih sam samo jednom bio ili predsjednica, jel? Ili uopće nisam pozvan, ili rade, ne znam, taj kak se zove, po Zagrebu, što su radili, Vojnu. Mimohod, onaj, da. Da, vojni, uh -huh. gdje naravno isto nisam, nisam pozvan, uh -huh. pozvan bio ja sam tad bio u Kninu, kak sam i aktivni sudionik Oluje s najviše zapovjedne razine, svake godine sam u Kninu, tamo to je dan branitelja, jer isto tako inzistiram da svaki od tih sudionika oluje bude na svom mjestu, a ne da to preuzmu ljudi koji traže svoj identitet danas, a ne onda kad su trebali. Dobro i kako onda mislite da je to niste politički podobni ili šta u čemu je ili je to još uvijek ovaj, ovaj trag od, od prije? Pa ja mislim da su još uvijek ti tragovi od prije jer uh -huh. iritantno je recimo da nam se nameću zasluge ljudi koji su zaslužni za progon obrane Vukovara. Dobro, evo onda, ajmo možda zaključiti na neki način. Što, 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 Evo, kako bi vi rekli, je li danas Vukovar, je li imali mjesto koje bi trebao imati? Meni se čini da ima dosta lijepo mjesto. Sad, ovi Vukovar neki detalji ukazuju je, da, bar, da baš mjesto je nije u kolektivnom sjećanju, ali gledajte, kao i sve u Hrvata. Ono što moramo reći, da li smo se spomenuli prošle godine, sto godina, sto pedeset godina rođenja Stjepana Radića, ka, kako smo ga se sjetili, nikako. Kako je umro Starčević u Hrvata, gladan, u, u, smrzavajući se u kući. Znači, ili ne znam, druge velikane i tako dalje. Valjda je to dio naše karme. Uh -huh. Sjetit će nas se kad nas ne bude. Hvala vam lijepo, gospodine Borkoviću, što ste došli jutro su u prvu crtu. Hvala I, vama. Hvala i vama poštovani slušatelji što e, ste bili s nama. Dakle, u prvoj crti bio je zapovjednik obrane Vukovara i ratni zapovjednik četiri Vukovarske brigade Branko Borković, na čiji je prijedlog predsjednik Republike odlikovao 74 Vukovarska branitelja. Od nas radija emisiju smo realizirali tonska realizatorica Ivana Kegeduš, producentica Davorka Pukljak, ja sam Miruna Kastratović. Iduća prva crta na programu je za tjedan dana u utorak ujutro u 9.30. Первая церта.